lijepo. Centrom grada od jučer šetaju likovi iz bajke. Ja sam bila zatočnica. Ja sam stribar iz šume Striborove i mi smo danas otvorili svijet bajke Ivane Brlić-Mažuranić. Ivani Brlić-Mažuranić u čast, Slavonski Brod tjedan dana svake godine u travnju uplovljava u bajku. Tako će biti i ove godine. Sve je počelo ceremonijom predaja ključa grada u ruke djeci. Moja uloga je bila preuzeti ključeve grada i ponosno čuvati ih. Kakav je osjećaj preuzeti ključeve grada? Stvarno je ugodan i bude, svako mora biti zadovoljan s time. Predati ključeve djeci u ruke i pod njihovo vodstvo staviti grad, pravo je zadovoljstvo. Naša Ivana stvarala je za djecu, odrasli smo mnoge generacije i buduće naraštaje iz njene bajke. Tako da uživajmo u sljedećem tjednu u bajkama Ivane Brlić-Mažuranić. Ključevi grada u sigurnim su dječjim rukama jer njihovi su zakoni i pravila igre drugačiji. Pa bilo bi jako puno veselja i igre zato što djeca imaju te ključeve, tako da djeca bi bila jako sretna zbog toga. Čega ne bi bilo u svijetu da djeca imaju ključeve? Pa ne bi bilo svađe, ne bi bilo nemira, bilo bi sve lijepo. A lijepo će biti sljedećih 5 dana jer programi će u Slavonskom Brodu biti posvećeni najmlađima. Sve inspirirano bajkama jedinstvene Ivane Brlić-Mažuranić, koje su se brodski mališani ponovno zahvalili polaganjem cvjetnog vjenčića na njezin spomenik na Korzu. Ivana Brlić-Mažuranić je spisateljica, ona je spisala mnoge priče i bajke koje su nam danas u razredima lektire. Znam da je ona sve bajke napisala za djecu i iću sada gledati predavu koja je Šuma Striborova. Čuli ste za Šumu Striborovu? Predstava Šuma Striborova kazališne družine Ivana Brlić-Mažuranić prvi je službeni program nakon otvorenja manifestacije. Šuma pleše. Predstava koja spaja kazalište na sceni i video projekcije pokazala se kao pun pogodak. Na pozornici ovoga puta u ulozi pripovjedačice i glumice bila Valentina Srnojević. Sam bit na sceni, to mi se još nije nikad dogodilo. Znala sam biti, ali u tijeku predstava gdje su svi tu negdje blizu, ali dobro, prekrasno, stvarno je lijepo, publika je jako lijepo reagirala, jako sam zadovoljna. Uvijek je to sa puno emocija, znači još jedan projekt je na kraju, stvarno, mislim, jedan divan osjećaj. Opet je drugačiji, jer nisi na sceni, a sudjelovao si u toj cijeloj priči. Publika, kako vidim, lijepo je reagirao. Vodi me kući i vjenčaj se sa mnom. Bilo je jako lijepo i drugačije jer smo snimali. Radili smo Crvenkapicu isto, ali ovo je bilo totalno drugačije iskustvo. Naprimjer, na terenu smrzli smo se. Ja sam se smrzla najviše, ali kažem, bilo je baš lijepo iskustvo. I uvijek, kak je ovdje u Slavonskom Brodu kad dođem, prekrasno. Ovo je prvi puta da sam gledao svoju premijeru, to mi se još nije dogodilo. Ovo je sasvim neki drugačiji projekt i mislim da se publici svidio, ja sam svakako uživao. Redateljica ove predstave je Iva Srnec-Hamer. Poseban dojam mističnosti interpretacije Ivaninog dijela dala je glazba Andrije Rudića te kostimografska rješenja Nikoline Miletić. Kad nam je redateljica rekla da bi išla opet u slavonske običaje, slavonsku nošnju, odmah smo povezali sa staroslavenskom mitologijom to. I kostim je inspiracija, znači, slavonske nošnje i što vidite na njoj, to su elementi sa naših konjava, tako da sve je magično u cijelom kostimu. Ideja je bila Ivina da napravimo nešto etno. Ja sam rekao, nećemo skroz etno, bit će tu na rubu, ali će biti bekovito. I upravo to smo, nadam se, uspjeli napraviti. Mislim da je glazba ima tu nekakvu ulogu stvaranja atmosfere i mislim da smo tu skroz uspjeli. Cilj manifestacije u svijetu bajki Ivane Brlić-Mažuranić upravo je podsjetiti na bogatstvo književne ostavštine najpoznatije spisateljice za djecu, koja je iza sebe ostavila kapitalna djela i nezaboravne likove poput Šegrta Hlapića, Potjeha, Regoča, Domaćih.
Dječje svečanosti slavit će se i kroz predstave, kreativne radionice i književne susrete sve do subote.